Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u ovotjedne pokretače društva. Posjetili smo Jastrebarsko koje se pretvorilo u malo gradilište. Obnova kulturnih objekata je u punom jeku. Crkva Svetog Nikole, najveća crkva u Jastrebarskom, stradala je u zagrebačkom potresu 2020. A Petrinski, koji je uslijedio krajem iste godine, ju je dokrajčio. Trenutno su u tijeku konstrukcijski radovi. Obnavljamo znači župnu crkvu Svetoga Nikole, koja je glavna crkva ovdje u Jastrebarskom, kao što sam i rekao, župna crkva, središte naše župe. Nažalost, gotovo 2,5 godine skoro će biti da nismo u njoj zbog posljedica pod Petrinskog takozvanog potresa. Svi ga se dobro sjećamo sa krajem 2020. godine, tako da smo onda od tada u našem pastoralnom centru gdje održavamo misna i druga slavlja. I evo, 9.1. smo započeli sa statičkom obnovom, konstrukcijskom obnovom naše župne crkve Svetog Nikole, onda kapele Svetog Duha, a evo ubrzo će se započeti sa obnovom kapelice Svetoga Pavla u Pavlovčanima, jednom lijepom mjestu koji je dio naše župe Jastrebarsko. Je li to većina crkava tu u Jaski se uspijeva onda obnoviti ili? Nisu sve crkve stradale, recimo imamo i Franjevački samostan, Franjevačku crkvu koja je također stradala, ali se u njoj mogu održavati misna slavlja jer se neki drugi dijelovi crkve, to je samostan, obnavljaju. Zanima da je Grkokatolička crkva također isto u obnovi, ali ona ima uređivanje freski, ona je nova crkva, tako da nije stradala u potresu, ali se recimo okolica također, recimo župna crkva Svetojani, također i u Desincu kao i na Plešivici isto obnavljaju. Znači vas je zapravo više potresao taj petrinski nego zagrebački potres? Pa da, zapravo zagrebački potres nas je, možemo reći, malo otvorio, načeo, a petrinski potres je zapravo doveo do toga da smo morali crkvu zatvoriti zbog sigurnosti svih nas. To sam vas htjela pitati, koliko je crkva stara, je li možda njezina statika bila upitna i prije svih tih potresa? Pa sigurno da je nekim dijelom bila i načeta, da je bila i ona, možemo reći, stradala već i prije, ali jasno to se nigdje ne vidi dok ne dođu do pukotina, dok ne dođu određena mjerenja i tome slično. Isto tako, evo, htio bih spomenuti i pokojnog župnika Stjepana, koji je napravio izvrsnu sanaciju krovišta prije nekih 16-17 godina i da nije bilo tako dobro izvedeno, vjerojatno bi crkva samo legla i srušila se cijela. Evo, koliko ta crkva tu, to je pretpostavljam glavna crkva u Jaski, koliko ona župljana okuplja? Pa preko 7200 ljudi dolazi, odnosno nekako se vode u evidenciji naše župe, s time da budući da je evo veća župa na području između Zagreba i Karlovca, pa onda dolaze mnogi ljudi iz drugih župa, pogotovo što se tiče sakramenta ispovjedi. I evo, ako nam možete reći od kad ta crkva postoji, koji je njezin značaj općenito? Pa evo, recimo, ono što je osobito zanimljivo kod obnove župne crkve, a vezano je upravo uz njezin povijest, njezin nastanak, je to da smo našli iznimno vrijedne zidne oslike, freske, koje su zapravo velika enigma još uvijek, jer se još ne može sa točnošću utvrditi koji je taj četvrti velebni sloj, kako on izgleda. Pa i samim time je otežana i obnova da se prilikom saniranja zidova i konstrukcije statike crkve ne bi oštetili ti zidni oslici. Jasno, ne možemo sada prepustiti prednost nekakvoj ljepoti ako nije to sigurno, tako da će, nažalost, evo, neki možda zidni oslici biti sada i oštećeni s obzirom na obnovu, ali će crkva biti sigurna i stabilna. Postoje župni oslici, zidni oslici u našoj župnoj crkvi Svetog Nikole, kao što sam je rekao, koji su višeslojni. Čak postoje i 17. stoljeće koje je zanimljivo da je iznimno dobro sačuvano od izuzetne vrijednosti i važnosti. Neki kažu da je u ovom dijelu Europe jedan od najsačuvanijih freski, a onda kada već govorimo o toj nekakvom značaju, sigurno bih spomenuo i kapelu Svetog Pavla u Pavlovčanima, koja će također krenuti iza Uskrsa u obnovu, a to je da je jedan od 5 najstarijih oltara koji su, možemo reći, u funkciji, koji nisu u muzejima, nego su, možemo to tako reći, na terenu, u crkvama, kapelama, pa tako da je zapravo su ovo iznimno vrijedni i važni radovi. A je li se uopće zna tko je autor možda tih freski? Pa postoji nekakvih nagađanja, ni sami Hrvatski restauratorski zavod ne želi dati još u potpunosti cjelovitu sliku dok se ne istraži dovoljno, ne sondira dovoljno zidni oslici, bilo da je to kod oltara, bilo da je to u svetištu, u svodu, da je to kod orgulja, jer je zaista cijela crkva oslikana, pa su onda i iznimno važni i potrebni dovoljno istraživački radovi koji će dati nama cjelovitu sliku i priču tko su autori, što točno prikazuje, koji su likovi prikazani i tome slično.
Uz glavnu crkvu Svetog Nikole obnavljaju se i još neke manje kapele i crkve koje su također stradale u Jastrebarskom. Te kapelice, pogotovo ova Svetog Duha, ona je takozvana prebendarska kapela koju su onda uzdržavali prebendari Zagrebačkog kaptola, ali ona je znakovita upravo po svojim oltarnoj slici silaska Duha Svetoga, ali i po ostacima koji su sada nađeni prilikom konstruktivne sanacije. Kapela Svetog Pavla je izrazito zanimljiva iz razloga jer je najstariji sakralni objekt na području Jastrebarskog i okolice, pa tim veće dobiva onda jasno na mogućnosti obnove i važnosti njezine ne samo sakralnog, nego i umjetničkog značaja. A koliko vam je ona bila često u uporabi prije? Kapela Svetog Duha se koristila, možemo reći, dva puta godišnje o svetkovini duhova i duhovskog ponedjeljka, a kapela Svetog Pavla jasno uz blagdane koje vežemo uz velikog apostola Svetoga Pavla, koji je znači tamo krajem mjeseca siječnja i onda jasno kad se je Petrovo i Pavlovo, ali budući da je to kapelica na groblju, onda se tamo služe i mise zadušnice kao i recimo kada je svetkovina svih svetih ili dušni dan, pa je možemo reći nešto više da smo češće tamo nego recimo u kapelici Svetoga Duha. Ali to su, možemo reći, slobodno biseri i dragulji ovog kraja na koji su Eskanci izrazito ponosni, pa onda jasno da nam je u cilju i želji da obnovimo i se čim prije vratimo ondje. I evo sad što se tiče financija, s kim sve surađujete na ovom projektu, dakle grad, ministarstvo i tako dalje, i u kojem se iznosu radi? Pa evo, znači, pitanje obnove župne crkve i kapela koje smo već spominjali je pitanje zaista velikog iznosa novca koje je teško da bi mi kao župljani mogli prikupiti. Radi se o iznosima gotovo 2,5 milijuna eura koje su dobivene na natječaju Fonda solidarnosti Europske unije, jasno putem našeg Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Dakako da je tu velika i važna priča prijava na te natječaje i sami ta papirologija administracije koja je recimo meni kao svećeniku izrazito nepoznata, pogotovo jer za to se nisam niti školovao, ali postoje dobre ljude i tvrtke koji onda to odrađuju u ime župe i nadbiskupije. Recimo obnova župne crkve je preko 10 milijuna kuna, Sveti Duh je preko 5, a onda imamo i sada evo zadnje što će ići, kapela Svetog Pavla, Pavlovčanima 250 tisuća eura. Tako da je zapravo, osim što je to izrazito vrijedan projekt, veliki su novci u pitanju, moramo tu paziti jasno na svaki cent, na svaki zarez, točku, odredbe ugovora koje se treba vjerno poštovati kako bi svi radovi mogli biti isplaćeni i kako bismo se čim prije mogli vratiti u naše crkve. Hoće li taj iznos koji ste dobili biti dovoljan ili je potrebno još dodavati? Pa nadamo se da neće biti potrebno dodavati ništa posebno. Evo tu je i grad Jastrebarsko koji je rekao da ukoliko će nešto trebati, da će stajati na raspolaganju u onoj mjeri koje će biti moguće, ali radili smo dosta, barem se nadamo, precizne izračune, barem što se tiče arhitekta i svih tih mogućih troškovnika, da se, s obzirom da i sami znate da je teško naći i tvrtke koje će u kratkom roku izvesti, da je cijena materijala skočila i divljala, tako da je onda to teško bilo za predvidjeti, ali koliko sada situacija stoji i kako zapravo ide vrlo dobro, gotovo odlično, nema nikakvih poteškoća, nejasnoća, tako da će i iznos koji nam je osiguran preko toga Fonda solidarnosti EU biti dovoljan i dostatan za obnovu. Koji su rokovi za završetak? Pa rokovi su zapravo izrazito zanimljivi, mnogi su gledali s nevjericom samo obnovu, budući da smo recimo tamo početkom srpnja prošle godine da je župa potpisala s Ministarstvom kulture upravo taj dva projekta, Sveti Duh i Svetog Nikolu, a onda je bilo potrebno jasno napraviti sve moguće izračune, troškovnike, arhitektonske snimke i nacrte. Potom dok se krenulo u postupak pribavljanja ponuda, odnosno javne nabave, i naći tvrtku koja će moći reći da mi ćemo do 30. lipnja to sve obnoviti. Evo, Bogu hvala na dobrim ljudima i tvrtkama, kao što sam već spomenuo. Mi smo s njima, kada su oni vidjeli projekt, kada su posložili svoju operativu i ljude, da bi taj projekt mogao biti gotov 30. travnja. Međutim, došlo je nekakvih poteškoća s obzirom na sanaciju zidova i one oslike vrijedne koje smo bili spominjali, pa je onda tu došao još i Hrvatski restauratorski zavod sa dodatnim istraživanjima, pa se onda ti radovi usporili nekakvih 4 tjedna. Potom smo išli u aneks dodatak ugovora kako bi se produljio rok izvođenja, što je nadzor zbog opravdanih razloga tih istraživanja i dozvolio, jer nisu mogli unutra raditi kad su ovi imali istraživanja, pa se onda zapravo gleda sad datum ugovora 26. svibnja da bi se sve završilo, pa se onda evo početkom lipnja nadamo slaviti i svetu misu i ostale sakramente u našim crkvama.
Konzervatorski odjel u Zagrebu je nadređen za sve ove radove budući da je crkva pod nadzorom zbog svoje starosti, vrijednosti i umjetnina koje se u njoj nalaze. Oni su tu svakog ponedjeljka na koordinaciji kada se za svaku pukotinu gleda kako će se sanirati i s kojim materijalima, kako bi crkva ostala autentična i nakon obnove. Zapravo ovi započeti radovi su, ja sam prvo počeli s osiguravanjem gradilišta, pripremom gradilišta, potom postavljanje nužnih radnih skela kako bi se mogli izvoditi ovi zahtjevni radovi, a potom jasno da je bilo važno dobro planiranje operative kako će se kojim dijelu crkve pristupiti, da li će to biti svod, da li će to biti toranj, da li će to biti vanjski dijelovi zida, unutarnji dijelovi i tome slično, i onda se zapravo krenulo sa raditi prema nacrtima da bi se moglo označavati sve te one pukotine i vidjeti, kao što sam rekao, sa restauratorima i konzervatorima kako koju rupu sanirati, kako koju pukotinu izvesti, spojiti, učvrstiti putem tih mrežica, putem tih karbonskih vlakana. Pitanje nanošenja žbuke, sada ne ulazimo baš i u samu građevinu, ali zapravo iznimno je kompleksno, jer nije samo treba sanirati pukotinu, nego prilikom toga pripaziti da se ne bi oštetili ti zidni ostaci. Mnogi se čude kako je moguće da su rokovi za obnovu tako kratki. Podsjećamo, radovi su počeli u siječnju, a završavaju u lipnju. Važno je naglasiti da će crkva biti obnovljena samo konstrukcijski, što znači da neće biti gotov interijer i fasada. Treba nekako misliti da ovo neće biti cjelovita obnova. Cjelovitoj obnovi ćemo pristupiti tek kada će to biti moguće. Ona će biti prema procjeni nekakvih 3-4 milijuna eura procjena, to znači može biti više i manje, ali to će biti tek moguće kad će biti osiguran izvor financiranja. Znači sada će crkva biti samo tako uređena da možemo unutra biti, statički, konstrukcijski. Znači neće to biti lijepo uređeni zidovi, ne znam šta, bit će to ono zažbukano, pukotine će biti sanirane do te mjere da ćemo unutra moći biti, to je najvažnije, ali fasade neće biti ove izvanjske kao što bi možda ljudi očekivali, tako da ne treba očekivati da će ona crkva biti obnovljena. Kad kažem obnova, ne misli se da će sad to biti, ne znam, vrijedni oslici vraćeni, da će to biti štukature, da će to biti likovi, da će to biti boje. Ne, bit će tako da možemo biti unutra. A onda, kažem, pristupili bismo svakako cjelovite obnove, kaže da će biti moguće izvor financiranja i tome slično. Zadnja misa je održana 6. siječnja 2021. godine, kada je nakon petrinjskog potresa narušena statika. Od tada se mise održavaju u pastoralnom centru. Jaskanci će uskoro dobiti obnovljenu crkvu, a nadamo se da će uskoro uslijediti i kompletna obnova. Bogata kulturna baština u Jastrebarskom, nažalost godinama zanemarena zbog visokih troškova, je dvorac Erdodi. Dvorac Erdodi simbol je grada i najstarije zdanje smješteno u starom parku, koji je hortikulturalni spomenik. Obnova i očuvanje ovog vrijednog povijesno-prirodnog resursa od izuzetne je važnosti za ostvarivanje brojnih kulturnih, društvenih i ekonomskih koristi za cijeli kraj. Pa vidjet ćemo na kraju točan obračun vrijednosti obnove dvorca. Ugovoreni iznos je 138 milijuna kuna s PDV-om. Vidite, radovi su u punom tijeku i sada se obnavlja ovaj vanjski dio, znači ovojnica dvorca, vanjski zidovi, prilično zanimljiva faza obnove. Priprema projekta trajala je više od 12 godina. Situaciju je kompliciralo niz administrativnih zavrzlama, zbog čega je i sam početak radova kasnio. Također i vrijednost radova zbog globalne situacije porasla dvostruko, što je dodatno otežalo cijelu priču. Konstrukcijski dio obnove je zapravo najzahtjevniji. Tu imamo i određenih situacija koje se događaju tijekom obnove, a to je da je dio dijelova dvorca, znači, u puno lošem stanju nego što je to prvotno bilo očekivano, tako da će se pristup obnovi u nekim dijelovima čak i mijenjati. Najbitniji radovi izvedeni su, znači, u ojačanju kompletne konstrukcije. Gledano, znači, od poda prema krovu imali smo prvo ojačanje temeljnog tla, znači mlaznjenje tiranim stupnjacima, imali smo ojačanje temeljnog ziđa, dakle temeljno ziđe je ziđe koje se nalazi ispod razine, znači, okolnog terena oko dvorca, njega smo, znači, ojačavali ekspandirajućim smolama, a možda najbitniji dijelovi su, znači, ojačanje zidova i svodova unutar dvorca. Znači, zidani zidovi su se ojačavali i ojačavaju će se, znači, još ove godine FRC metodom. Dakle, to je metoda ojačanja zidova s vanjske strane mortom i staklenim mrežicama, a dodatno se zid ukručuje, znači, sidrima, što je u našem slučaju su to karbonska sidra. Završno što mogu reći je što smo danas obišli tijekom, znači, sad obilaska, je, znači, injektiranje kamenog ziđa s vanjske strane dvorca,
znači tim injekcijskim smjesama da se ojača nosivost. Od budućih radova najbitnijih koje bi znači, naveo, prvo sada imamo radove u okolišu dvorca. To se odnosi znači, na izvedbu podzemnih kako da kažem, spremnika znači, za zahvate zraka, za dizalice topline. Znači imamo sustav za obnovljive izvore energije i hlađenje i grijanje. I recimo nastavlja se sad konstalacijsko injektiranje znači, manjskog ziđa, a nadamo se uskoro da ćemo i polako početi skidati krov, znači kad se instaliraju dva krana oko dvorca i znači da se može onda i taj dio dvorca rekonstruirati. Ovaj dvorac prenamijenit će se i urediti za potrebe stanovništva, te će se obnoviti i revitalizirati kulturna baština. Podsjetimo i kako su u tijeku restauratorski radovi na pojedinim elementima koji su sačuvani na dvorcu, a sve s ciljem očuvanja izvornih građevnih elemenata iz 17. i 18. stoljeća. Osnovna, rekao bih, djelatnost ili namjena dvorca bit će interpretacijski centar kao jedna prezentacija i povijesti dvorca i ovog jaskanskog kraja. I drugi najveći korisnik bit će glazbena škola, znači dvije etaže bit će potpuno upotpunjene sa te dvije aktivnosti. Nadalje tu će biti i gradska vijećnica, bit će restoran, bit će dio za gospodarstvenike, izlagače, OPG-ove, udruge, suvenirnica, jedan zaista onako prostor za sve namjene. Mislim, radovi na dvorcu će biti sve, znači i, znači, i konstrukcija i znači, unutarnje uređenje, znači do gotovosti rock bau, konkretno recimo za restoran i za prostor suvenirnice. Ostalo će biti sve, znači, jel, osim opremanja, znači opremanje dvorca imamo prijavu na jedan novi poziv na turizam gdje želimo baš kompletno sa unutarnjim namještajem opremiti dvorac. Jel. U prvotnoj funkciji dvorac je izgrađen u tipu Wasserburg, što znači da je bio nizinska tvrđava okružena vodenim opkopima koji su danas zasuti i ozelenjeni, ali reljef je ostao vidljiv. Prema arhivskim podacima dvorac je sagradio ban Matija Gereb u razdoblju od 1483. do 1489. godine. U 16. stoljeću pripadnici obitelji Erdodi postaju vlastelini na Jastrebarskom području i dvorac dolazi u njihov posjed. Zidovi dvorca čine četverokut koji je smješten na blagoj uzvisini i opkoljen jarcima. Krila su mu različite visine, a najviše krilo zatvaraju dvije preostale zaobljene kule. Unutrašnje dvorište krasi trijem s arkadama i barokni stupovi. Kompletni radovi trebali bi biti gotovi krajem 2024. ili početkom 2025. godine. Toliko od ovotjednih pokretača društva. Pratite nas već idućeg tjedna u istom terminu.